iz Vira sve nazočne Virane i njihove goste, te sve kudove koji su došli nazočiti ovoj petoj večeri folklora, te svojim napjevima i starim kolima uljepšati ovu večer u cilju očuvanja starih tradicija od zaborava. Večera su sa nama kudovi. Kud Sveti Ivan Vir kao domaćin, kud Sveti Mihovil iz Vrsi, kud Debeljak iz Debeljaka, kud Cestica iz Cestice, Varaždinske županije, i kud Valentinovo iz Dubrave, Zagreb. Evo nekoliko riječi o kudu Vir. Kud Sveti Ivan sa otoka Vira djeluje otprilike 12 godina. 14 godina, kažu. Društvo sačinjava mlađa i starija folklorna skupina. Izvode isključivo pjesme i kola svoga otoka, onako kako su to radili njihovi stari. Nižu se brojni nastupi u mjestu, na području županije i države. Zapažene uspjehe imali su u inozemstvu. Folklorna grupa pjeva u troglasiju, što je rijetkost, i upravo zbog toga biva posebno zapažena i pohvaljena. Izvode splet virskih pjesama i kola, i to virsko kolo, brzo kolo i starinsko kolo. Evo i poneki stih. Bili galeb s velebita kliče, Dalmacijo, otoci te diče, Sveti Ivane, čuvaj virsko ime, Sveti Jure i ti zajedno s njime. Osim izvornih kola i pjesama, grupa pjeva i dalmatinske klapske pjesme. Voditelj...